Poštovani gledatelji, dobar dan. Pratite vijesti Dubrovačke televizije. Evo što smo za danas pripremili. Tko će upravljati zidinama? Zeleno svjetlo naplati prolaska autobusa preko Ilijine Glavice. U Dubrovniku se raspravlja o budućnosti istraživanja. Danas je posljednji dan za uputiti svoje primjedbe na prijedlog zakona kojim bi se trebalo regulirati upravljanje dubrovačkim zidinama. Tko će u budućnosti upravljati gradskim mirima, Zavod za obnovu Dubrovnika ili kao i do sada Društvo prijatelja Dubrovačke starine? Pitanje je koje bi trebao riješiti prijedlog zakona o izmjenama i dopunama Zakona o obnovi ugrožene spomeničke cjeline Dubrovnika. Osnovni cilj je da imamo profesionalnu i stručnu instituciju koja će to raditi. Društvo prijatelja se može javiti kao korisnik, njima možemo povjeriti obnovu zidina, ali svu drugu obnovu povijesne baštine treba raditi stručno tijelo koje je za to osposobljeno. Kako bi se svi koji to žele mogli uključiti i dati svoje primjedbe posljednjih mjesec dana na internet stranicama ministarstva, trajalo je savjetovanje sa zainteresiranom javnošću, a posljednja prilika za dati svoj komentar ističe danas. Tu priliku iskoristio i predsjednik društva koji u taj scenarij ipak ne vjeruje. Ja ne vidim ni mogućnosti, ni osnova za bilo kakvo izvlaštenje koje, kako se ovim zakonom predviđa odnos na društvo, naime da bi se društvo oduzimala dokumentacija, novci itd. Orlić prijedlog smatra neustavnim zbog čega misli da on ipak neće zaživjeti. U suprotnom slučaju, navodi on, nastala bi velika materijalna šteta društvu koju bi netko trebao nadoknaditi. Čak i kad bi ovo moglo, ovakav zakon bi donesen, što ja mislim da ne može i da neće, itekako neko mora razmisliti kako Društvu prijatelja nadoknaditi štetu. Naime, mi imamo valjan ugovor do kraja 2019. godine. No u samom prijedlogu stoji kako njegovim donošenjem prestaju važiti svi ugovori s društvom. Na kraju je ipak najvažnije pitanje kome će ići prihod od zarade ostvarene na zidinama. To je završen proces. Nadam se da do prve konstituirajuće sjednice gradskog vijeća vlada će donijeti odluku, uputiti u Hrvatski sabor u kome će PDV od zidina pripasti gradu Dubrovnik. To je ključni dio promjene zakona. Jer ukoliko njima umjesto društva prijatelja Dubrovačke starine upravlja grad preko Zavoda za obnovu Dubrovnika i PDV od zarade bi ostaje u gradu, a samo od njega gradska bi uprava trebala imati na raspolaganju dodatnih 15 milijuna kuna. Grad Dubrovnik je dobio potvrdu o ispravljenim neusklađenostima u naplati autobusnog prometa. Naime, jučer iz Uprave cestovnog prometa u gradsku upravu stigla potvrda o primitku dokumentacije vezana za reakciju turističkih agencija radi plaćanja naknade za zaustavljanje turističkih autobusa u zoni posebnog prometnog režima. Tom potvrdom Ministarstvo prometa zauzelo je stav kako je grad Dubrovnik otklonio pravne neusklađenosti te neće tražiti upravni nadzor niti će provjeravati i osporavati novu gradsku odluku. Ovom odlukom Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture tako je odobrilo gradu Dubrovniku naplatu naknade za ustavljanje turističkih autobusa u zoni posebnog prometnog režima. Od sada svi koji na Kapelici čekaju autobuse neće više morati stajati na cesti jer je tamo napravljeno autobusno stajalište. Kako stoji na gradskim internet stranicama, rekonstrukcijom raskrižja Ilijine Glavice i Zagrebačke ulice stekli su se preduvjeti za to. Podsjetimo, ovom trasom nedavno je krenula nova autobusna linija 3A koja vozi od autobusnog kolodvora preko ulice Andrije Hebranga i Ilijine Glavice te skreće kod Vatrogasaca prema Pilama. Cilj linije smanjenje gužvi i bolja prometna povezanost Šipčina. Jedno od najvećih prirodnih bogatstava u Dubrovniku, izvor Omble, i dalje je centar prijepora. Izvor Omble ponovo se našao u centru pažnje politike. Tako je HDZ-ov kandidat za gradonačelnika Teo Andrić tu odlučio držati konferenciju za novinare. Povod, po njemu štetan projekt hidroelektrane Ombla. Jasno govorim da ćemo napraviti sve da se taj projekt ne započne. Zašto? Zato što taj projekt nije siguran ni financijski, ni tehnički, a naročito nije siguran ekološki. Andrić tako navodi kako bi ona mogla kvalitetnom vodom snabdijevati ne samo Dubrovačko, već i područje do Splita. Stoga samu ideju dizanja betonske zavjese od 130 metara na Ombli smatra besmislenom i krajnje štetnom. Ovakva vrsta hidroelektrane ne postoji nigdje na svijetu. Oni koji su za reći da postoji jedna u Kini, postoji, ali ne u kršu, nego u filcu. Filc je teren koji je nepropusan potpuno. Znamo da je krš propusan. I opet vam govorim, nitko ne zna gdje će tome biti kraj ukoliko bi se to počelo graditi.
I tako dok se planira izgradnja hidroelektrane, Andrić ističe kako nikada ne bi potpisivao uvjete za građevinsku dozvolu jer bi njezino postojanje moglo izazvati i brojne nedaće poput stvaranja izvora usred Mokošice. Ako treba eksperimentirati, neka idu negdje drugo pa neki eksperimentiraju, a ovo što nam je Bog dao, zadržimo. Zato umjesto ulaska u utrobu ovog brda on smatra kako je rješenje nadogradnja hidroelektrana u Platu kojom bi se mogla dobiti toliko željena električna energija. Kandidacijska lista grupe birača Srđije grad povodom ulaska u gradsko vijeće održala je konferenciju za medije. U idućem sazivu gradskog vijeća po prvi put u klupe će zasjesti predstavnici građanskih inicijativa. Troje novih gradskih vijećnika s nezavisne liste Srđe grad nije krilo zadovoljstvo postignutim rezultatom na lokalnim izborima. Osvajanje triju vijećničkih mandata smatramo zaista odličnim uspjehom i smatramo to pobjedom građanske opcije koja će otvoriti svim zainteresiranim građanima vrata gradske vijećnice. Troje budućih mladih vijećnika na čelu s nositeljem ove liste Igorom Miošićem još su jednom javnosti predstavili svoje zadatke i ciljeve. Prvo je dakle borba protiv nekretninskog biznisa pod krinkom golfa na Srđu. To konkretno znači da ćemo zahtijevati da gradsko vijeće odbaci predloženi urbanistički plan uređenja platoa Srđa, koji je bio predmet nedavnog referenduma. Interes ove nezavisne liste unaprjeđenje je građanskih prava i sloboda, aktiviranje građana i nezavisnih stručnjaka u procese planiranja javnih prostora. Drugo je borba za upravljanje javnim prostorima grada Dubrovnika. Naime, javni prostori su vlasništvo svih građana i moraju biti u funkciji unapređenja kvalitete njihovog života i komercijalizacija ne može biti jedini kriterij dakle, upravljanja javnim prostorom. A za svoj treći cilj Srđevci pak zahtijevaju usvajanje etičkog kodeksa sudionika u upravljanju gradom. Ipak, osvrćući se na postizborno koaliranje nositelj ove liste, prokomentirao je i tu mogućnost. Lista neće koalirati ni sa kim. Pozivamo građane da izađu na drugi krug izbora za gradonačelnika, a gradonačelničke kandidate pozivam da u otvorenom i javnom dijalogu s nama se očituju po ovim trima pitanjima koje smatramo važnima, a koje je malo priznio Ivan. Ipak suradnja je dobrodošla, istaknuo je Miošić, pogotovo ako ide u smjeru zajedničkih interesa. Rezultate lokalnih izbora na održanoj konferenciji za novinare analizira i predsjednik Dubrovačkog demokratskog sabora Pero Vičan. Zahvalivši se svim biračima koji su Dubrovačkom demokratskom saboru dali svoj glas na lokalnim izborima, predsjednik te stranke Pero Vičan rekao je kako je posebno zadovoljan postignutim rezultatom u Konavlima i Dubrovačkom primorju, dok je grad po njegovom mišljenju podbacio i na taj način vjeruje zakinuo stranku za jedan mandat. Danas je Belgijanac Dont uškopio za jedan mandat jer falilo nam je da baratate sa točnim podatkom. 39 glasova za četvrti mandat u gradskom vijeću. Takozvane velike stranke, kako ih je Viča nazvao, sve su učinile da izbjegnu postizborni dogovor, odnosno bilo kakvu mogućnost koaliranja s DDS-om. Nitko sa mnom službeno pregovarao nije. Ja sam i prije izbora rekao, neka iscrpe sve mogućnosti da slože većinu, ako ne budu mogli, ja sam u baraci. Do sada još dakle nisu vođeni razgovori na temu stvaranja većine u gradskom vijeću, tvrdi Viča, naglašavajući kako DDS-u nisu nužne suradnje niti na nivou grada, niti županije. Mi smo na izbore išli potpuno sami, s niti jednom velikom ni malom strankom. Sami, neću govoriti onome što je bilo, koje smo eventualno imali ponude da idemo, s kime da idemo, mi smo naprosto išli želeći se izmjeriti i da stvorimo platformu za početak djelovanja za naredne 4 godine. Na sljedeće izbore za 4 godine, otkrio je već sada predsjednik ove stranke, izići će s novim mlađim kandidatima kojima valja dati šansu. Predstavnici 350 tvrtki ukupne vrijednosti preko 15 milijardi eura našli su se u Dubrovniku. Tema sastanka – ulaganje u istraživanje. Od kraja prošlog stoljeća Europsko udruženje istraživačkih i tehnoloških organizacija okuplja preko 350 članica sa ciljem promoviranja njihovih interesa prema europskim i drugim institucijama. Sveučilišta postoje kako bi obrazovala mlade i radila više znatiželji usmjerena istraživanja. Za ekonomiju je važno imati niz istraživačkih instituta,
koji su posvećeni rješavanju problema i praktičnim istraživanjima kojima se podupiru inovacije u tvrtkama, ali i surađivati s vladama u borbi s velikim problemima društva. Tako se jednom godišnje predstavnici više od 15 milijardi dolara vrijednih instituta nalaze kako bi raspravljali o problemima i perspektivama, a ovog puta odabran je Dubrovnik. EARTO konferencija 2013 je najveća i najznačajnija konferencija istraživačko-tehnoloških organizacija u Europi koja se ove godine održava na našem kontinentu. Naslov ovogodišnje konferencije je Novi horizonti za 2020. I dalje, a potim se krije briga za budućnost istraživanja. Najprije trebamo iskoristiti sve što EU nudi, uključujući i strukturne fondove koji su važni za one zemlje kojima ne ide dobro na tom području. Ako želite stvoriti ujedinjenu Europu u kojoj će sve članice imati održivu ekonomiju, morate investirati u istraživanje i inovacije. Mislim da je to važno, a infrastruktura znanja svake zemlje je ključ uspješne budućnosti u koju vjerujemo. Budućnost je to u kojoj bi svoje mjesto trebale naći i hrvatske tvrtke. Ulaskom Hrvatske u EU na raspolaganju ćemo imati više od 1,5 milijardi eura godišnje. To je strahovito veliki novac i na Hrvatskoj je da to maksimalno iskoristi. To je posebno važno imajući u vidu katastrofalno stanje u hrvatskoj ekonomiji. No i u današnjem sivo-crnom stanju naše ekonomije postoje i svijetle točke kojima Hrvatska Europi i svijetu pokazuje da inovacije nisu tu tek riječ preuzeta iz drugog jezika. Dubrovački diplomatski forum okupio je 50 sudionika iz 20 evropskih i prekooceanskih zemalja. 16. po redu Dubrovački diplomatski forum okupio je stručnjake iz svijeta diplomacije. Cilj foruma je prvenstveno razmjena iskustava te pitanje uloge diplomacije i inovacije u suvremenom svijetu u kojoj svaki diplomat ostvaruje svoju osnovnu funkciju. Njegova glavna i osnovna funkcija i poruka je poruka izgradnje mostova između država i ostalih naroda. Poruka mira, očuvanje međunarodnog mira i sigurnosti. Znači i teme i vrijednosti koje tradicionalna diplomacija u svojim začecima ima i koje, zbog čega je diplomacija osnovana i u današnjem svijetu je još vrlo aktualna. Prolazeći kroz procese procjene i razvoja te prilagodbe novim trendovima, diplomacija je također ostavila svoj trag i u Dubrovniku. Županica Marije Vučković je zaista oduševio publiku koji su ovdje iz Malezije i iz mnogih drugih zemalja i njima je to bilo jako interesantno čuti kako Dubrovnik, a odnosno ime i Hrvatska, dakle Dubrovačka je bivša Dubrovačka republika, su zapravo svoje bogatstvo, svoj razvoj, svoj uspjeh temeljili na jednoj sjajnoj diplomaciji. Povezanost diplomacije i kulture tako promiče i značaj neke zemlje, ali i dobrosusjedske odnose. Ulaskom Hrvatske u Europsku uniju, Crna Gora će tako dobiti prvi put na zemljenoj granici susjeda koji je član Europske unije. Korist koja će i beneficije koje će Crna Gora imati iz članstva Hrvatske u Europskoj uniji će time postati i nama bliže i imat ćemo priliku da već sa susjedima sa kojima smo i mimo evropskih integracija imali dobre odnose, da i u ovom aspektu razmijenimo i znanje i iskustva i na kraju ubrzamo naš proces. I dok je Hrvatska na pragu ulaska u Europsku uniju, diplomati su već spremni kročiti u nove radne pobjede kao punopravni članovi Europske zajednice. Vrijeme sutra djelomice sunčano s promjenjivom naoblakom, pljuskovima i grmljavinom. Puhaće slaba i umjerena bura i sjeverozapadnjak, zatim jugozapadnjak i zapadnjak koje mjestimice može biti i jak. Jutarnja temperatura zraka između 10 i 15, a najviša dnevno od 17 do 22 Celzijeva stupnja. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za ovaj put. Lijep pozdrav i ugodan ostatak dana uz naš program.